Dragi učenici, dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Na današnjem satu učit ćete o subjektnoj rečenici. Što ćete točno danas naučiti o subjektnoj rečenici? Prvo ćete ponoviti što je subjekt i kojim vrstama riječi možemo izreći subjekt u rečenici. Naučit ćete prepoznati subjektnu rečenicu. Preoblikovat ćete subjekt iz jednostavne rečenice u zavisno složenu subjektnu rečenicu. Preoblikovat ćete zavisno složenu subjektnu rečenicu u jednostavnu rečenicu s izrečenim subjektom. I naučit ćete u kojim ćete slučajevima u subjektnoj rečenici pisati zarez. Krenimo. U sljedećim rečenicama podcrtajte subjekt i odredite kojom vrstom riječi je izrečen subjekt u rečenici. Prisjetimo se, subjekt odgovara na pitanje tko ili što i njime najčešće izričemo vršitelja radnje. Dakle, subjekt je uvijek izrečen u nominativu. Pogledajmo prvu rečenicu. Marko je plivao. Tko ili što je plivao? Subjekt je Marko. Što je Marko po vrsti riječi? Marko je imenica u nominativu. Ona je ušla u kuću. Tko ili što je ušao u kuću? Ona. Subjekt je riječ ona. A što je ona po vrsti riječi? Ona je zamjenica, to jest osobna zamjenica u nominativu. Pozvao me u kino crnokosi. Tko ili što me pozvao u kino? Crnokosi. Crnokosi je subjekt u ovoj rečenici. Vidimo da subjekt ne mora biti samo na početku rečenice, već da se može naći i na kraju rečenice, pa čak i u sredini rečenice. Što je po vrsti riječi crnokosi? Crnokosi je pridjev u nominativu. Prvi je pobjedio. Tko ili što je pobjedio? Prvi. Prvi u ovoj rečenici ima službu subjekta, a što je prvi po vrsti riječi? Prvi je broj u nominativu. Pogledajmo sljedeću rečenicu. Učiti je zabavno. Tko ili što je zabavno? Učiti je zabavno. Što je učiti po vrsti riječi? Učiti je glagol u infinitivu. U ovom zadnjem primjeru možemo uočiti da subjekt možemo katkad izreći i nekom riječju koja nije imenska, a to je glagol u infinitivu. Ali tada taj glagol u infinitivu možemo preoblikovati u imenicu. Primjerice, učenje je zabavno. Zapamtimo, subjekt u rečenici najčešće izriče vršitelja radnje i u nominativu je, te odgovara na pitanje tko ili što, a može se izreći imenicom, pridjevom, zamjenicom i brojem, te katkad glagolom u infinitivu koji se može zamijeniti imenicom. Pogledajmo kako ćemo prepoznati subjektnu rečenicu. Promotrimo sljedeću rečenicu. Nagradu će dobiti tko pobjedi. Dokažimo da je rečenica složena. Podcrtajmo predikate. Predikati su će dobiti pobjedi. S obzirom na to da u ovoj rečenici imamo dva predikata, rečenica je složena i načinjena je od dviju surečenica. Pronađite i okomitom crtom označite granicu među surečenicama. Granica je ispred riječi tko, a tko je riječ koja ima vezničku službu u ovoj rečenici. Odredite koja je od ovih dviju surečenica glavna, a koja zavisna. Kako ste ih prepoznali? Prva surečenica nagradu će dobiti je glavna, jer može stajati samostalno i u njoj na početku ne uočavamo vezničku riječ, dok je druga surečenica tko pobjedi zavisna, ne može stajati samostalno i uočavamo na njezinu početku vezničku riječ kojom se povezuje sa prethodnom surečenicom. Kako ćemo odrediti vrstu surečenice? Činit ćemo to tako da pročitamo glavnu surečenicu i postavimo si pitanje.
nagradu će dobiti tko ili što. Surečenica koja odgovara na pitanje tko ili što naziva se subjektna rečenica, jer subjekt je onaj rečenični dio koji odgovara na pitanje tko ili što. Promotrimo još jedanput glavnu surečenicu. Nagradu će dobiti. Je li u ovoj glavnoj surečenici izrečen subjekt? Nije. Možemo li mi naslutiti što je subjekt u ovoj glavnoj surečenici? Isto ne možemo. Ne znamo tko će dobiti nagradu. Zato se zavisna surečenica uvrstila u glavnu na mjesto njezina subjekta. Jer kada bismo ovu surečenicu preoblikovali u jedan rečenični dio, odnosno kada bismo cijelu ovu složenu rečenicu preoblikovali u jednostavnu, dobili bismo rečenicu nagradu će dobiti pobjednik. Nagradu će dobiti tko ili što. Znači cijelu zavisnu surečenicu tko pobjedi možemo preoblikovati u subjekt. Pogledajmo sljedeću rečenicu. Koji znaju odgovor, neka se jave. Podcrtajmo predikate u ovoj rečenici. Predikati su, znaju, neka se jave. Okomitom crtom označite granicu među surečenicama. Granica je ispred riječi neka. Koja riječ u ovoj složenoj rečenici ima vezničku službu? Imaju riječ koji, to jest odnosna zamjenica koji. Odredite koja je od ovih dviju surečenica glavna, a koja zavisna. Prva surečenica je zavisna jer ne može stajati samostalno i na njezinu početku uočavamo vezničku riječ, a druga surečenica je glavna. Kako ćemo odrediti vrstu surečenice kada se surečenice nađu u inverziji? Iako se surečenice nalaze u inverziji, mi ćemo prvo pročitati glavnu surečenicu. Neka se jave. I na tu glavnu surečenicu postavit ćemo si pitanje. Neka se jave tko ili što, koji znaju odgovor. U ovoj rečenici uočavamo da cijela zavisna surečenica odgovara na pitanje za subjekt, tko ili što, pa se ta rečenica također naziva subjektna. Dokažimo još da je rečenica subjektna. Pogledajmo glavnu surečenicu. Neka se jave. Je li u ovoj glavnoj surečenici izrečen subjekt? Nije. Možemo li ga naslutiti? Ne možemo. Znači, kada je rečenica subjektna, u glavnoj surečenici nikad nećemo imati izrečen subjekt, nećemo ga niti naslutiti i zavisna surečenica će se uvrstiti u glavnu na mjesto njezina subjekta. Ovu surečenicu možemo preoblikovati u jednostavnu i glasila bi znalci ili poznavatelji odgovora neka se jave. Zapamtimo, subjektna rečenica jest zavisno složena rečenica u kojoj se zavisna surečenica uvrštava u glavnu na mjesto njezina subjekta. I subjektna rečenica uvijek odgovara na pitanje tko ili što. Da se ne biste zabunili u određivanju vrste surečenice, uvijek je potrebno postaviti oba padežna pitanja. Promotrimo sljedeći primjer i naučimo kako preoblikovati subjekt u zavisno složenu subjektnu rečenicu. Promotrimo rečenicu. Cijelo se jutro čuje pjev ptica. Što je subjekt u ovoj rečenici? Cijelo se jutro čuje tko ili što? Pjev ptica. Izraz pjev ptica jest subjekt. Kako ćemo ovaj subjekt preoblikovati u zavisno složenu rečenicu? Učinit ćemo to tako da prvo prepišemo cijeli dio jednostavne rečenice koji nije subjekt i on će nam biti glavna surečenica. Cijelo se jutro čuje. Zatim trebamo dopisati neku vezničku riječ. Cijelo se jutro čuje što? Znači, stavit ćemo veznik da, znači cijelo se jutro čuje da
I zatim pjev ptica trebamo prepričati u zavisno složenu rečenicu u kojoj ćemo imati glagol. Glagol ovdje najlakše možemo izreći s pomoću imenice pjev. Pjev, pjevanje, odnosno pjeva. Cijelo se jutro čuje da ptice pjevaju. Dokažimo da smo dobili složenu rečenicu. Podcrtajmo predikate. Se čuje, pjevaju. Granica je ispred veznika da, glavna surečenica je cijelo se jutro čuje i postavimo si pitanje. Cijelo se jutro čuje, tko ili što? Ako ste ovako preoblikovali rečenicu, tada ste dobili subjektnu rečenicu i uspješno ste riješili zadatak. Pogledajmo obrnuti primjer. Kako preoblikovati subjektnu rečenicu u jednostavno s izrečenim subjektom? Promotrimo sljedeću rečenicu. Tko rano rani, dvije sreće grabi. Podcrtajmo predikate. Rani, grabi. Okomitom crtom označite granice među surečenicama. Granica je ispred riječi dvije. Kojom riječju smo povezali ove dvije surečenice? Povezali smo riječju tko, odnosno odnosnom zamjenicom tko. U ovom primjeru uočavamo da su surečenice u inverziji. Pogledajmo koja je vrsta surečenice tko rano rani. Koje ćemo si pitanje postaviti? Dvije sreće grabi, tko ili što, tko rano rani. Znači, tko rano rani je subjektna surečenica i tu subjektnu surečenicu sada trebamo preoblikovati u subjekt. Hajdemo, znači, sada tu surečenicu svesti na jednu ili dvije riječi. Kako jednom riječju možemo izreći, odnosno imenovati nekoga tko rano rani? Tko rano rani jest ranoranilac. Stoga će jednostavna rečenica glasiti ranoranilac dvije sreće grabi. U toj jednostavnoj rečenici ranoranilac jest subjekt. Dakle, zavisna surečenica zamjenjuje se imenskom riječju koja ima službu subjekta u jednostavnoj rečenici. Pogledajmo kada ćemo pisati zarez u subjektnoj rečenici. Još se ne zna što se dogodilo toga jutra. Pronađimo predikate u ovoj rečenici. Se ne zna, se dogodilo. Granica između odnosne zamjenice što, odnosna zamjenica što jest veznička riječ i pogledajmo kakav je odnos surečenica u ovoj složenoj rečenici. Koja je rečenica glavna, a koja zavisna? Prva, još se ne zna, je glavna, a druga, što se dogodilo toga jutra, je zavisna. Kako nazivamo poredak surečenica u kojemu je glavna surečenica na prvome mjestu, a zavisna na drugome? Naziva se uobičajeni poredak surečenica. Kada je subjektna rečenica u uobičajenom poretku, tada se zarez ne piše. Načinimo od ove rečenice inverziju. Zamijenimo mjesta glavnoj i zavisnoj surečenici. Kako sada vaša rečenica glasi? Što se dogodilo toga jutra, još se ne zna. Podcrtajte predikate, okomitom crtom označite granicu među surečenicama, zaokružite vezničku riječ. Imenujte vrste surečenica. Vidimo, na prvom mjestu je zavisna surečenica, na drugome glavna. Takav poredak surečenica naziva se inverzija. Prisjetimo se koje pravopisno pravilo vrijedi za pisanje surečenice u inverziji. Naravno, surečenica u inverziji obvezno se odvaja zarezom. Dakle, u subjektnoj rečenici pisat će se zarez onda kada se subjektna rečenica nađe u inverziji. S obzirom na to da se subjekt često u jednostavnoj rečenici nalazi na prvome mjestu, da ćemo čestom preoblikom subjekta iz jednostavne rečenice dobiti subjektnu rečenicu na prvome mjestu, stoga je česta i pojava da se subjektna rečenica nađe u inverziji. Rješavajući sljedeće zadatke, provjerite koliko ste
razumjeli gradivo o subjektnoj rečenici. U prvom zadatku preoblikujte subjekt iz jednostavne rečenice u zavisno složenu subjektnu rečenicu. Pažljiv slušač znat će riješiti zadatke. U drugom zadatku preoblikujte zavisno složenu subjektnu rečenicu u jednostavnu rečenicu s izrečenim subjektom. Zna se tko je pobijedio. I u trećem zadatku odredite vrstu zavisno složene rečenice. Marko je, kakvi su svi dječaci. Zna se da je Hum najmanji grad na svijetu. Rješavajući treći zadatak, pazite da rješavate korak po korak zadatak. Prvo, podcrtajte predikate, zatim odvojite surečenice, zatim zaokružite vezničke riječi, odredite koja je surečenica glavna, koja je zavisna, promotrite prvo predikat u glavnoj surečenici kako biste isključili da je riječ o predikatnoj rečenici, ili ako predikat nije izrečen u potpunosti, onda znate da je riječ o predikatnoj rečenici. Ako je predikat cjelovit, postavite si pitanje na koje odgovara zavisna surečenica. Sretno s rješavanjem zadatka. Pozdrav do našega sljedećega susreta.